bili smo na prvenstvu Hrvatske u MMA-u. Tamo su se borili kadeti, juniori i seniori, te djevojke, juniorke i seniorke. Pogledajte prilog. Prošli vikend u dvorani osnovne škole Marije Jurić Zagorke bilo je poprilično zanimljivo i puno adrenalina. Na službenom prvenstvu Hrvatske okupili su se borci u MMA ligi i to njih 125 natjecatelja, a od toga čak 22 hrvatska kluba. Borci su se natjecali u kategoriji kadeta, juniora i seniora, a u ženskoj kategoriji juniorke i seniorke. Ovaj sport sve više dobiva na popularnosti u Hrvatskoj, pa su iz toga razloga tribine bile popunjene do zadnjeg mjesta. Zašto ovaj sport postao toliko popularan? Zato što je taj sport spoj udaračkih sportova, to jest boksa, kickboksinga, karatea, taekwondoa i tajlandskog boksa, te hrvatskih sportova, odnosno hrvanja, džuda i brazilske jiu-jitsu. U MMA-u se ujedinjuju pravila svih udaračkih i hrvatskih sportova koje određuje Hrvatski grappling savez. Hrvatski grappling savez je od Svjetske hrvatske federacije ovlašten za sportove grappling, amaterski MMA, pankration i brazilsku jiu-jitsu. Glavni organizator turnira rekao nam je bitno o turniru i sljedećim akcijama MMA. Kako bi sve u ovom sportu bilo po pravilima, brine se predsjednik sudačke komisije Zlatko Klarić. Da ne bi mislili da je ovaj sport rezerviran samo za muškarca, Adriana je itekako veliki borac i na svjetskoj razini.
Predsjednik Grappling i MMA Saveza objasnio nam je poveznicu između Svjetskog hrvatskog saveza File i Hrvatskog Grappling Saveza.